Sričan, Sričan, Košković kukuriz, Araškaj moći kis, samo za Ače Preštrović Ivan, s teretkom na glavi, spomenike pravi, s elitom je na kavi. Partnja se paru mesne, pretvara u pjesme, Prelog i Ružić kakve mijaju, novela primaju, a velikani opet marširaju. Živi! Dobro večer, dragi gledatelji. Večerašnja emisija dešava se u Zagorju. To je dio Hrvatske, omeđen Medvednicom, Sutlom, Dravom i Kalnikom, na kojem živi oko 200.000 stanovnika. Zagorje je poznato po toplicama, pitomim bregima, vinu i kletima, štruklima te zagorskom puranu. Od poznatih Zagoraca spomenut ćemo krapinskog pračovjeka, zatim pisca Lijepe naše Mihanovića, kipara Augustinčića. A Zagorci su još bili Tito, Tuđman, Prosinečki, Rudolf Knjaz, moj otac i naravno, junak večerašnje emisije, Matija Gubec, vođa velike seljačke bune. Buna! Traje! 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 Buna! Traje! Traje! Buna! Traje! Matija Gubec svakako je jedna od najpoznatijih ličnosti hrvatske povijesti. I moramo reći da je Matija Gubec jedan od najpozitivnijih likova u hrvatskoj povijesti. Nema gotovo grada, mjesta koje ne nosi ime Matije Gubca. Matija Ambroz Gubec je bil borac za pravicu, za pravdu. Veliki junak, veliki čovjek. Dao je neku nadu malim ljudima da može biti i sutra bolje. O Matiji Gubcu ne znamo onoliko koliko bi željeli znati. Ne znamo točno kako se zvao, ne znamo ni kada se rodio, a čini se da ne znamo, a mislili smo da znamo, ni kako je poginuo. Korak bliže prema spoznavanju ovih istina možda ćemo naći u idućih 55 minuta. Gubec je živio u 16. stoljeću u doba feudalizma kada je manjina brutalno iskorištavala većinu. Feudalci su bili vlasnici zemljišta, a kmetovi kao Gubec su na njemu radili, davali im dio uroda dok su njima ostajale samo mrvice njihova rada. Koliko je o šefe? U vrijeme izbijanja seljačke bune seljaci su bili obvezni davati različite dače, što će reći davanja. Ona su ponekad bila u obliku rada i to nazivamo tlakom ili rabotom. To je obveza seljaka da određeni broj dana u godini radi kod vlastelina na vlastelinskom ili vinogradu ili polju. Potom, dakle, javni radovi koji su u ovo doba jako česti, budući da se radi o ratnim godinama i seljaci moraju obnavljati puteve i različite obrambene sustave. Evo ovako je proizvod Gubec krust. Postoje i druge obveze. Prije svega treba plaćati porez državi. Ona obveza seljaka koja se najčešće spominje je obveza davanja desetine. Ako govorimo o susjedgradskom stubičkom vlastelinstvu, jedna od najvećih u principu dača je takozvana gornica. Ona se inače plaćala, dakle to je dača koja se plaća od vinograda i ona se plaćala u osnovi u novcu. Međutim, upravo u tom razdoblju Franjo Tahi mijenja pravila igre i traži da se to plaća u vinu, što naravno seljacima ne odgovara zbog dakle, takozvane revolucije cijena. Pa onda to dolazi dakle, zbog toga do velikih nemira. Evo kaj je seljak ostalo. Vlastelin ima i neka druga prava. Pravo lova koje je dozvoljavalo jedino vlastelinu da lovi na svom vlastelinstvu. Pravo vlastelina da dobije određenu novčanu naknadu zbog toga što kmet stupa u brak. Pravo ubiranja mitnice, dakle ako postoji neki most na vlastelinstvu, onda taj naš vlastelin ima pravo tu naplaćivati za prolaz. Popis dača je toliko dugačak da ga je teško slušati, a kamoli plaćati. A zamisli, to je samo dio problema koji su Gubec i njegovi susjeljani imali. Dalibore, si me čuo? Jer oni žive na susjedgradsko-stubičkom vlastelinstvu, koje je jedno od najvećih, najnaseljenijih, ali i najbogatijih u Hrvatskoj. I baš zato se preko leđa kmetova za taj posjet otimaju dva moćna gospodara, obitelj Henning i ugarski velikaš Franjo Tahi. Do pobune vrlo vjerojatno ne bi došlo da nije bilo međusobnih plemičkih sukoba. 65. godine, kad je ta polovica vlastelinstva prodana Franju Tahiju,
drugu polovicu vlastelinstva drži obitelj Henning. I oni zapravo nastoje vratiti tu drugu polovicu vlastelinstva u svoj posjed. I u toj svojoj pobuni zapravo koriste kmetove. Oni naoružavaju svoje seljake jedni i drugi i tako im na neki način i pomažu da dignu jednog dana ovakvu oružanu pobunu. Sjećate se epizode o Nikoli Šubić Zrinskom i slavne Sigetske bitke? E pa Franjo Tahije, Nikolin šogor. I sam neko vrijeme zapovjednik Sigeta, dok je Tahijev otac bio ni manje ni više već hrvatsko-ugarski ban. Franjo Tahije je jedna vrlo složena povijesna ličnost. Radi se o jednom od 4 ili 5 najmoćnijih velikaša u tadašnjoj Hrvatskoj. Okrutni Tahi polovicu susegradsko-stubičkog vlastelinstva kupuje 1564. Tako je naš gubec dobiva novog, nemilosrdnijeg gospodara. Navodno je zbog Tahijevih okrutnih postupaka buknulo čak 3 seljačke bune, od kojih je zadnja ova o kojoj danas pričamo. No prvo su seljaci probali redovnim zagorskim putem. Ovako izgledala tužba koju su 508 seljaka potpisala govoreći o zlodjelima koje je počinio Franjo Tahi. Navodi se da je tjerao seljake da im plaćaju namete na koje nisu bili naviknuti, koji su bili izvanredni. Zatim navodi se da je tražio od njih da otkupljuju njegovo pokvareno vino i njegove konje koji su već bili stari. Ali spominje se da je bio i okrutan u kažnjavanju seljaka, često ih je držao u tamnici, tako da bi od njih navodno iznudio novce, dakle tvrdio da, da mu nešto duguju i onda ih je tako držao u tamnici. Znači i kamatarjevih još. Pa tako nekako. Dakle, oni su smatrali da on uistinu traži od njih više nego što oni mogu dati, a pritom je bio u tim metodama izričito okrutan. Tužba je dugačka 6,5 metara. Jedna je od najduljih u čitavoj Europi. Zamislite da trebate ispisati tu količinu papira s pritužbama protiv svog šefa. Jeste sigurni da bi ispunili baš sve papire? Tužba protiv Tahije u današnjim mjerilima je dugačka 31 A4 papir. Stvarno je puno griješio kad su ljudi potrudili ovakvu kobasicu ispisati sitno pisanim slovima. Prema kadrovima mojih pačotica, očigledno je da smo blizu velikaške rezidencije. Naime, ovdje se iznad stubice iskapaju ostaci Tahijevog grada. Došli smo ovdje saznati da li je Tahi bio heroj ili zločinac. Dobar dan, susjed! Dobar dan! Znači, vi ste tu u blizini Tahija, vi ste mu susjed. Kakav je bil Tahi? Ljudi su se borili da bi preživjeli, onda su radili kod njega. Eventualno, džabe. Zabadava, kad bi rekli mi po domaći. Kako je ispalo, ispalo, kaj ja znam. Makar jedna druga verzija da je, da je koliko on bio loš, da su i ljudi bili loši, da su mu ovaj... Kako? Otajno prijatelji i tako, onda da je on bilo onda još gori. E sad, koliko to je istina, nemam pojma ja. Otkud vam to? Gdje ste to čuli? Iz pričanja i među ljudima. Tu? Da. U stubici se priča. Svi gdje to znaju tako ljudi. Tahić će zauvijek ostati zločinac, bojim se. Naime, historiografija ga je takvim učinila još u prošlom stoljeću i roman Augusta Šeno je tu puno pripomogao. Tahi zapravo i nije boravio ovdje. On je većinu vremena provodio u svojoj službi, znači tamo gdje ga je car slao, on je dakle bio vojni zapovjednik. Dobro. On je imao ulogu čuvanja granice. Moj zaključak je da je Tahi se ponašao u skladu sa onodobnim običajima, vremenom i nažalost ne možemo tvrditi da li ima ovakvu narav ili onakvu narav, ali činjenica da je možda i ta vojna karijera utjecala na njegove okrutne postupke. No još je jedna stvar mučila seljake. Ljudi pričaju da je bil prgav i da je žene napastovali i da su morali najprije djevojke kod njega iti na isprobavanje, pa onda tek dozvolu dobili za udaju eventualno i to. Je li to istina ili nije? Ja to i vjerujem ili ne vjerujem, nema veze. U izvorima se doista spominje da je Franjo Tahi nekoliko puta odvodio mlade djevojke u susjed grad ili u druge svoje dvorce. Međutim,
treba uzeti u obzir i to da se njega na sve načine u tim dokumentima nastojalo difamirati. Franjo Tahi i njegovi vlastelini bili su gospodari ne samo zemlje, nego su bili gospodari života i smrti. Prema tome, seljakima koji su jako teško živjeli, ništa nije ostalo, uzeli su ne samo desetinu i živinu, sve i poubijali ljude i njim ništa nije drugo preostalo, nek dići bunu. Ok, sad kad smo upoznali zločestog Tahija, ajmo vidjeti tko je i otkuda je slavni Matija Gubec jedan od prvih koji se usudio suprotstaviti Tahijevom nasilju. Evo, nalazimo se u Zagorju, u rodnom mjestu Ambroza Gubca, Hižakovec. Inače, hiža na zagorskom znači kuća. U prevodu to je bilo kućovec, kućakovec, homeland. Hižakovec se nalazi kod Donje Stubice, a za one žedne znanja, zanimljiv je podatak da ima 112 stanovnika u 32 domaćinstva. Jedno od njih nekada je pripadalo Gubcu, ali ko je? Nemoguće je utvrditi za 400 godina stare hižice koja je od njih i gdje je točno stajala hiža Matije Gubca. Sve su iz tog vremena u Hižakovcu već davno se raspale, zamijenila su ih novija zdanja, ali Gubčeva hiža to je drvena kućica koju su mještani Hižakovca podigli u spomen svom Gubcu. Znači, to nije hiža u kojoj on živio? Ne. Nego je to kao... spomen kuća. Aha. Čekajte, Gubec je bio ovak veliki? I to također ne znamo. Naime, nije sačuvana niti jedna fotografija, skica, crtež koji bi govorio kako je Gubec izgledao. Ali ovdje je napravljen, i to ne da je napravljen visok plečat, nego je napravljen i sa demižonkom u ruci. Vino i proizvodnja vina bila je glavna grana poljoprivrede, a zapravo i sukobi sa Tahijem i seljacima itekako su vezani uz vino. Znači, Gubec je bio proizvođač vina? Pretpostavljamo sigurno, jer preko 50% proizvodnje na stubičkim posjedima bila je proizvodnja vina. Znači, di god kreneš u Zagorju, do vina dođeš. Evo, u ovakovim kućicama živjeli su seljaci. Fok malin. Ali sve je tu što treba biti. Imao Gubac ženu? To se ne zna. Ne zna se? Da. Ne, ona se ne spominje. Gubac? Isto tako se ne zna. Dakle, ili imao 12 godina, 22 ili 92? Je bio onda puno kraći. Međutim, za pretpostaviti je da ukoliko su se kmetovi obratili nekom iskusnom koji uživao ugled u zajednici, on sigurno nije bio vrlo mlad, nego je bio zrele dobi. Šta je zrela doba? Evo, ja bih rekla između 25 i 30 godina. Da je on imao? Da. Dobro, u današnje vrijeme bi još bio mladić. Još bi živio s mamom i tatom. Mi ne znamo da li je Gubec imao obitelj, je li imao djece, je li imao ženu. Ti podaci, nažalost, ne postoje jer se prilikom tih popisa popisuje ona muška glava obitelji. Bez suvišnih podataka njih je zanimalo koliko on drži zemlje, a on je imao krčevinu, dva jutra krčevine, nije imao cijelo selište, ali je zato imao vinograd. Evo ovdje u Hižakovcu 1A je potomak Matije Gubca. Ta-dan! On je na broju 2 rođen, ja sam na broju 1. Kako znate da je rođen na broju 2? Kad su nam ljudi rekli da ne znam gdje je rođen. To je bila jedna zidana kuća starinska koja je srušena prije jedno 15 godina. To je bila jedna ogromna lipa koja je
prije 50 godina bila kad je proglašavana ova Gubčeva lipa. Došli su isto to kad su istraživali i onda je vlasnik prek noći odsjeke lipu. Jer se je bojal da mu naje uzeli tu kuću i grunt i sve radi to. Čekajte, znači on živa, se pritajio, zatajio je rođenje tako Matije je, Gubca, tako, da mu ne bi... Da mu ne bi uzeli kućicu tu gdje je živel i tak da je onda... A mi to tu najbliži susjedi znamo. O izgledu Gubca ne znamo baš ništa. Ok, ako nema službenih podataka, ajmo dati Zagorcima da oni rekonstruiraju izgled Gubca po pričama svojih predaka. Muš nije mogao biti ozbiljan ako nije imao mustače. Zato je Matija Gubec imao mustače, a koliko je ovoga meni poznate da je imao tam negdje 30 ili 3-4 lijete ovoga svojega življenja, tako da onda je bil u najboljim lijetama kak sam zdaj i ja. Matija Gubec je bil domaći onak, muš, visoki, jaki, s mustačima velikim, znači bil je autoritet. I tako da je mogao i oko sebe skupiti i mogao je biti vođa. Ja ga tak zamišljam. Mrk, jak, brkat, bradat i vođa koji nije bil strahu nikomu, a kamoli vlastelinu. To nema veze s Matije Gubce kolike ja vidim. Kolike se mene dotikavlja, ja ne znam, ali dobre. Osnovna škola, drugi razred, ajdemo tak reći. Tad se i crtaju Matije Gubci u škole pri nas. To je drugi razred primijenjene umjetnosti, prijatelju. Niti oni ti tak ne znaju nacrtati. Svi o tome moraju nagađati, ali nigdje ne postoji, naravno iz tog vremena nije postala fotografija. Ali mi ga se svi zamišljamo onak kak i pravoga selskoga muža vođu. Kada je ususret toj 400. obljetnici seljačke bune rađen film Anno Domini, kojeg radio Vatroslav Mimica, on je uputio jednu anketu Vjesniku u srijedu. Recite mi kako zamišljate lik Matije Gubca. Ljudi iz čitave Jugoslavije su slali fotografije susjeda sa ulice kojeg su smatrali, vidi ovo izgleda poput Matije Gubce. Ili su primjerice crtali Matiju Gubca kao recimo učenici iz gotovo svih škola iz Jugoslavije. Ili su primjerice izrađivali kipove i slali su to u redakciju i onda je uvijek to bio nekakav muškarac srednjoživotne dobi, razbarušene kose sa tim brkovima koji su zapravo bili nekakav simbol mačo muškarca tog vremena, recimo to tako. Ali ono što je bilo zanimljivo, dakle u to vrijeme je predložen čak od strane jednog čitatelja Mišo Kovač za Matiju Gubca. Zašto? Smatrali su da upravo tom svojom markantnom pojavnošću, tom nježnošću koju nosi u sebi, ali tim mačo izgledom koji emanira iz njega, da on utjelovlje upravo taj sukus, tu esenciju što Matija Gubec treba predstavljati. Na kraju se redatelj Vatroslav Mimica odlučio da će zbog svoje karizme i kvalitete Gubca glumiti Fabijan Šovagović. A što ako Gubec nije bio ni brkat, ni čupav? To ne možemo znati, ali možemo vam pokazati kako danas izgledaju stanovnici Hižakovca, od kojih nekolicina u sebi sigurno ima Gubčev gen. Tu Stubici buna traje non stop. Protiv čeg se vi bunite? Zato se bunimo kad smo uvijek nekak kaki po strani. A imali smo i Titu, i Tuđmana, i Gubca, i samo nekak smo uvijek na začelju. A di se onda vi utješite? E, onda se utješimo v klijeti. Živjeli! Živjeli! Za bune! Za buna traje! Buna traje! Zakaj je ta kisela? Nije kisela. To je lijek. Kaj bi vi rađe bili? Tah ili Gubec? O, sigurno Gubec. A čujte, onda bi vas razapali. Najbolj prvi, ni zadnji. Onda kaj sad? A zakaj bi rađe bili Gubec, a ne Tahi? Nije to baš zavljeno stvar biti bogat. Jer uvijek ti neko zapetamo negdje brusi, jel to ovako ili ne bude i to. To tako bilo i tako bude, hoće da ostalo, kaj znam. Ali danas svi kad ste Tahi, ovaj, tu rodo Tahi, ali dolaze tu djevojke ove kaj? Sto pokojne, ne znam ja to. Ne dolaze na probu, više to. Kada se pogledaju izvori koji govore, koji su suvremeni samom događaju, dakle samoj buni, čovjek kojeg mi danas prepoznajemo kao Matiju Gubca, kao hrvatskog velikana, u osnovi naziva se Gubec Beg. Ovo je knjiga u kojoj Nikolaj Ištvanfi, izdane 1622. godine, prvi puta spominje Matiju Gubca, navodi ime Matija, iako u povijesnim izvorima znamo da je postojao podložnik Ambroz Gubec.
Tako da čini se da je prvi u historiografiju upravo Ištvan Fi 50 godina nakon samog događaja, nakon bune, uvodi ime Matija. Iako njegovoj knjizi mnogi zamjeraju neobjektivnost, nakon nje svi i svagdje Gubeca počinju zvati Matija. Ok, ali zašto baš Matija, a ne Dugi, Hrvoje ili Robert? Osim kod Ištvan Fija, niko drugi, nijedan drugi izvor ne spominje Matiju Gubca, svi ostali ili govore o Ambrozu ili uopće ne spominju njegovo ime. I vrlo vjerojatno se radi o tome da je on zaista bio Ambroz Gubec, a pridivak Matija mu je prišiven kasnije zbog dobrog kralja Matije Korvina, koji je ostao narodno zapamćen kao kralj koji je kao štitio seljake i stanovništvo kao tako općenito. U moru nedoumica i nepotpunih podataka oko Gubca postavlja se i ključno pitanje. Je li on vođa bune? Je li je? Mi vre dugo o tebi razgovaramo, Gregorić, ti si... Znam kdo sam ja, a ne znam kdo ste vi. Mi smo vrhovno većništvo Punte. Vojnu proti gospodi pripravljamo. I kaj od mene hoćete? Ti boš zapovednik kmetske vojske bil. Si vidjel vani one dečke? Navčit ih treba kak se s gospodskom vojskom tukli boju. A kdo bu mene zapovedal? Mi, vrhovno većništvo. A kdo je med vami vrhovni? Najmanje je bilo 6 ili 7 seljačkih vođa, a od svih njih danas slavimo Gubca. On nije toliko u samim dokumentima izvornim spominjan kao jedini vođa bune, koliko je on ostao zapamćen u narodu kao glavni i zapravo nekako jedini vođa ove pobune. Tko je bio Matija Gubec? Znači, tko je bio vođa seljačke bune? Vođa seljačke bune. A tko je Ilija Gregorić? A sad me puno pitate. A Ilija Gregorić? A on je bio onaj neki plemić isto u tom razdoblju. Je bio predsjednik nešto u onoj državi. Ajde Bog. A gospodin Pasanec? Nes. Magajić? Nes. Niste čuli za... Niste to vi, niste. Nije baš sasvim sigurno. Ako ćemo pošteno pročitati izvore, ko je tu bio glavni. Na kraju ispada, kao što se vidi iz pisma tadašnjeg bana Jurija Draškovića, da je bio vođa Gubec. Međutim, ako se pročitaju iskazi svih zarobljenih seljaka, vidi se da su četvorice ljudi bili glavni. Dakle, to su bili Ivan Mogajić, Ivan Pasanec, Ambroz Gubec, kasnije nazvan Matija, i Ilija Gregorić. Da li je Gubec uistinu bio baš glavni ili je bio ono žrtveno janje? Ako ćemo pošteno govoriti, nije to baš sasvim sigurno, ali kroz roman Augusta Šeno iz 19. stoljeća on će isplivati kao glavni krivac cijele priče. Dio stručnjaka smatra da je Ilija Gregorić zapravo pravi vođa bune. Drugi čovjek koji je važan po meni u seljačkoj buni bio je Ilija Gregorić. On je po svemu sudeći porijeklom sa Žumbrka, imao je kod Marije Gorice jedan posjet, ali je čitav svoj život proveo u ratovanju sa Osmanlijama, zbog čega je stekao veliko iskustvo. Znamo da je 2 puta bio u turskom zarobljeništu i da je 2 puta uspio pobjeći i zbog toga je zapravo dobio nadimak pribeg. A on je prema vlastitom iskazu bio glavni kapetan seljačke vojske. Međutim, ono što je zanimljivo iz njegovog iskaza proizlazi da on to nije svojevoljno učinio, nego da su ga prisilili seljaci, prije svega Ambroz Gubec, Pasanec i Fištrić, koji su dakle mu došli u kuću i rekli u Brdovcu i rekli da on to mora biti. Kada on to nije pristao, onda su ga vezali i onda je on pod prijetnjom dakle pristao da će biti jedan od seljačkih vođa. Radi se o jednom izuzetno vještom čovjeku sa vrlo velikim vojničkim iskustvom. Puno većim nego što bi to imao dakle Ambroz Gubec, koji se zapravo po meni u čitavoj toj priči našao kao slučajni junak. Gdje si nekanil početi? Dogovorili smo se čim padne prvi sneg. To je dobro. Tak treba. Gospoda ne voli u po zimi harcuvati. A kmet je zimi serdit. Noći su duge, pak ima cajte da si grunta o svom pesim življenju. Koliko bute imeli vojakov? Cela Horvatska, Štajerska i Krajinska. Posud su naši ljudi koji samo čakaju kokotovo pero znamen Punte. I svi boju prišli?
Buju, ljudi hoćeju živjeti kak ljudi. Upravo zbog toga što zapravo se zimi nije bilo puno posla oko obrade zemlje, upravo stoga seljaci kreću u pobunu u siječnju, a ne sada kad su, ne znam, veliki radovi na poljima, onda se seljaci ne bune ili u vinogradima, jer tada moraju raditi. Povod buni je u osnovi bilo trajno, dakle trajni sukob između susjedsko-stubičkih seljaka sa svojim vlastelinom Tahijem. Međutim, onaj konkretan povod je bilo činjenica da su 18.1. u Zagrebu na saboru velikaši seljake proglasili veleizdajnicima jer nisu htjeli nikako pristati na Tahija kao gospodara vlastelinstva. U noći između 27. na 28. siječnja seljaci su napali Cesargrad. To je bila iznimno važna utvrda još od kraja 14. stoljeća kao pogranična utvrda, a za seljake bio je vrlo dobar izvor naoružanja. Tom prilikom Cesargrad je spaljen i razrušen. Koliko je bilo tu seljaka i koliko je bilo onih koji su ga branili, danas je teško reći. Nakon osvajanja Cesargrada formirale su se tri seljačke vojske koje su trebale širiti bunu u tri pravca. Jedna vojska je trebala ostati u samo Zagorju oko Stubice, jedna vojska pod Gregorićem krenuti od zapada prema Sloveniji i treća dole na jug prema Jastrebarskom Turopolju i da tamo pobuniti prema Žubrku u okolno stanovništvo. Gregorićev odred krenuo je prema slovenskim pokrajinama i tu su odmah iz početka, nakon Cesargrada, imali vrlo velike uspjehe. No, Ilija Gregorić je 2. februarja začel svoj pohod na Štajersko in v Kranjsko. Spotoma so se mu pridružili kmetje iz Cesargrada, potem Bizeljskega gradu in Pišec, kjer so prišli na to do 2. februarja do Dobove. Do Gregorić u Sloveniji, a Pasanec između Kupe i Save munjevito širi bunu, Matija Gubec sa svojim odredom zadržava se u Zagorju. Zlobnici bi rekli da na oku ima svoju kljet. Došao je do Krapine, po svemu sudeći sudjelovao u razaranju tamošnje utvrde Šabac i vratio se natrag prema Zaboku. Radi se o najvećoj pobuni u povijesti hrvatskog seljaštva koja je bila posljedica jednog dugog niza godina u kojem su se seljaci na Tahijevom vlastelinstvu bunili protiv njega. Međutim, ova pobuna se proširila na bitno veće područje, na područje gotovo cijelog Hrvatskog Zagorja, na područje tri vlastelinstva južno od Save, Samoborsko, Okečko i Jastrebarsko vlastelinstvo i na području dijela Slovenije. Tako su seljaci u samo par dana bune opsjedali i osvojili brojne velikaške utvrde. Selnica, Lobor, Šabac u Krapini, Kostel. Činilo se da seljačkoj vojsci nitko neće stati na kraj. Jedan od važnijih ciljeva vojničkih bilo povezivanje sa žumberačkim uskocima. Uskoci su bili potrebni seljačkoj vojsci zbog konjice. Budući da seljačka vojska nije mogla nikako kupiti konjeništvo, a konjica je bila izuzetno bitna za tadašnju tehniku vođenja rata. Pitate se otkud uskoci u tom kraju, točnije u Žumberku. Taj turskim osvajanjima opustjeli kraj, oko 1530. počinju naseljavati kršćanske izbjeglice iz Bosne. Austrijsko carstvo dozvoljava ostanak uz uvjet da postanu profesionalni vojnici, danonoćno spremni na poziv cara. Tako je u šumama Žumberka sa svojim obiteljima živjelo oko 1000 pješaka i 500 konjanika uskoka. U principu postoje nekakav plan sami seljačke vojske da ih se angažira preko jednog od uskoka Matije Nožine, da se uangažiraju. Spomenuti je Nožina navodno bio kum Ilije Gregorića, ali i mnogi su drugi uskoci bili povezani sa seljacima kroz trgovinske, rodbinske i prijateljske veze. No, nažalost, seljaka do savezništva ipak nije došlo, što je bilo kobno za daljnji tijek bune.
To se nije smjelo dogoditi. Naprosto se nije smjelo dogoditi jer je carstvo tada bilo u životnoj opasnosti. Jer ovi prostori ovdje bili su meki trbuh Austrije i u svakom momentu je prijetila opasnost od prodora Turaka. Uskoci su pod vodstvom Daniela Lasića i generala Turna, koji su se okupili nedaleko Krškoga, morali... Kod Stanjevice na Krki. I oni su naprosto tada morali izvršiti svoj zadatak i što je moguće prije ugušiti seljački ustanak. Malo više od tjedan dana nakon početka bune, točnije 5. veljače, slovenski kmetovi predvođeni Nikolom Kupinićem doživjeli su ovdje u Krškom poraz od uskoka sa Žumerka. To je bio prvi poraz seljačke vojske, te poraz koji je vjerovatno promijenio tijek cijele bune. Pobitih je bilo okoli 300 kmetov, tisti pa, ki so se uspeli rešiti, so utonili v, veliko jih je utonilo v Savi, veliko kmetov pa je bilo po oporu zajetih in odpeljanih v Grajske ječe. Nakon uskoka reagirala je i plemenitaška vojska. Dan kasnije podban Gašpar Alapić razbio je kmetsku vojsku ovdje kod Kerestinca, a uskoro su razbijeni i ustanički odredi u Jurkloštru, Planini i Jastrimac. Kad se to dogodilo u dvije bitke 5. veljače kod Krškog, odnosno 6. veljače kod Kerestinca, seljački pokret, odnosno seljačka buna je bila praktično uništena. Morate mi reći kaj je s vami. Kaj je to s tobom i s ovim ljudima, sused Martin? Nemre se protiv njih, Petrek. Moćnejši su i jakši nek mi. To su ljudi od železja. Devetog veljače u popodnevnim satima na ulazu u Stubicu Gubčevu vojsku od oko 10.000 seljaka dočekala je plemička vojska od oko 5.000 vojnika. Uslijedila je četverosatna krvava bitka. Bitka je bila vrlo do određenog trenutka vrlo ujednačena. Čak činilo da bi seljaci mogli i pobijediti. Ide me, brate! Međutim, u poslijepodnevnim satima su došli odredi naoružani puškama iz Varaždina koji su konačno preokrenuli bitku u korist plemstva. Seljaci su poraženi najvjerojatnije zato što nisu imali konjicu. Izvori pokazuju da su imali određeni broj tih mušketa, čak i nekoliko topova. Ali se laka konjica pokazala kao glavno oružje koje je ponijelo pobjedu. Ja se to nekako tako predočavam da je tada ratovati bez konjice bilo možda kao danas ratovati bez tenkova. Seljaci su naravno loše prošli. Spominje se u izvorima da su im na licu mjesta rezali noseve i uši. Tako se na neki način kažnjavalo da se pokaže da se tako nešto više nikada ne smije ponoviti. Vješali su ih na neka visoka drveća uz prometnice. Ištvanfi piše da je samo na jednoj divljoj krušci kraj puta bilo obješeno čak 16 seljaka. O nepouzdanosti ponekad takvih izvora govori i to što tvrde da na krušku ne možete objesiti ni 3 čovjeka, kamoli njih 16, jer da bi grane jednostavno popucale. No, očito je da je odgovor Vlastele bio vrlo brutalan. Većina seljaka ipak je preživjela. Bili su pošteđeni jer su bili ključni za ekonomiju vlastelinskih posjeda. Prevedeno, Vlastelje je trebala radna snaga. Dobre, dečki, bit će okej, ajde. Preživjeli ste, najgore. Ko će raditi na poljima, odrađivati tlaku i tako dalje, ako ih sve pogubite. Deje, za vrijeme buna bite, Franjo Tahi, dok smo sami burili. Debil! I vrlo vjerojatno je Tahi čitao vrijeme bune bio u Zagrebu, budući da je već stara osoba i on ima dakle, u tom trenutku boluje od gihta, od kojeg će i preminuti svega par mjeseci nakon same bune. Sudbina Ambroza Gubca nakon ugušenja seljačke bune je
nepoznata. Evo što danas djeca u osnovnoj školi, 6. razred, uče o sudbini Matije Gubca. Pa kaže, Ambroz Gubec odveden je u Zagreb gdje je javno okrunjen užarenom krunom i pogubljen. Međutim, za to nema konkretnih dokaza. Ali nema fakat. Kaj nisu nam sačuvani nikakvi zapisnici sa saslušavanja, što je nevjerojatno ako se zna, dakle, da je Gubec bio glavni vođa Siljačke bune. Znači, ili Gubec nije bio vođa, ili je netko namjerno uništio dokumente? Smatra se da su ovi dokumenti namjerno uništeni već negdje u samom razdoblju bune, da se ne bi previše saznalo o tome koliko su pojedini vlastelini bili naoružavanjem seljaka i sličnim akcijama povezani sa samom Seljačkom bunom. Evo ga, trenutno sjedimo na Markovom trgu na Crvenoj kocki gdje se prema predaji, dakle, dogodilo ubojstvo, dakle smaknuće Matije Gubca. Iz kronike Nikole Ištvanija iz 17. stoljeća vidi se da je bio raščetvoren i da je bio krunjen željeznom krunom. Da li je taj iskaz u potpunosti točan, ne znamo, jer se, dakle, cijela priča je 30 godina nakon samog događaja. Dokument koji se smatra dokazom da je Gubec pogubljen 15. veljače je bilo jedno pismo grofa Draškovića kralju u kojem ga traži da se Gubca nakon saslušanja pogubi i to tako da mu se na glavu stavi užarena željezna kruna. Međutim, ne postoji niti jedan izvor koji svjedoči da je do toga i došlo. Pa dobro, bio onda ovdje Gubec krunjen užarenom krunom i raščerećen od 4 konja. Sorry, dečki. Možda malo narastu. Novija istraživanja pokazuju da je Gubec 2 mjeseca iza same bitke bio izgleda živ, da do tada još nije pogubljen. Godinu dana nakon Seljačke bune, dakle 74. u popisu u kojem se spominju, recimo, udovica Ilije Gregorića, spominje se i Ambroz Gubec, koji još uvijek, dakle 74. godinu dana nakon i dalje živi u Hižakovcu. Dio historiografije govori o tome da u principu je preživio čak neki 20 godina kasnije čitavu bunu. Naime, u popisima selišta stubičkog vlastelinstva, dakle pred kraj 16. stoljeća, pojavljuje se na pojedinim selištima osoba koja se zove Ambroz Gubec. Da li je to taj Ambroz Gubec istovjetan Ambrozu Gubecu koji je vodio bunu? Teško je to reći. Možda je to sasvim neka nevažna osoba na koju su svi svalili krivicu koliko su mogli. Okrunili ga za kralja u tom nekakvom fašničkom raspoloženju jer sve se događalo u vrijeme poklada, jel? I ovoga i čovjek je nastradao na kraju. Da li je pogubljen ili ne, očito ne znamo. Ali ono što je zanimljivo, da vrlo sličnu priču i užarenu krunu imamo i kod naših susjeda Mađara. Je vam poznata ova faca? Ne, nije Gubec, već Juraj Doža, mađarski Gubec prije Gubca. Najprije on je izabran vođom križarskog pohoda koja će se kasnije pretvoriti u Seljačku bunu 1514. godine. Kako je prošao Juraj? Juraj, pa njega su pogubili, isto tako i neke seljake, a prije pogubljenja je bio okrunjen užarenom krunom. Dobro, ali da li su, recimo, užarena kruna, da li se tako kažnjavalo sve ili smo to možda mi za Matiju Gubca, za našu priču posudili iz vaše priče? Moguće, jer ovaj događaj najprije napisao jedan ugarski kroničar i možda je on neke stvari tako napisao kako se dogodilo i u Mađarskoj. Živu glavu nisu izvukli ni ostale seljačke vođe kao Pasanec i Mogajić, dok se Ilija Gregorić skrivao čak godinu dana. Uhvaćen je u Jasenovcu, te nakon saslušanja u Ljubljani i Beću 1574. pogubljen. Znamo da je Franjo Tahi umro nedugo nakon Seljačke bune, iste te 1573. godine, i sahranjen je u crkvi u Donjoj Stubici. Narodnu ploču Franjo Tahi zasigurno je dao isklesati po vlastitoj narudžbi, jer na latinskom tekstu dao je sam sebe jako, jako uveličati. Nadamo se da ovo Gubec ne gleda, jer na Tahijevoj ploči piše: u oružju je bio slavan, a nadasve častan po svom poštenom životu. U odluci sretan, po blagostanju moćan. No Tahi nije bio skromniji ni kod prikaza svog lika. Prikazan je u punoj bojnoj opremi. Ja mislim malo veći nego što je bio, viši.
I pa, veći i viši. Eto, nemamo njegove kosti, tako da ne možemo napraviti analizu, ali zaista se dao prikazati u najboljem izdanju, u skladu sa modom onoga vremena. Dakle, ovo nije lice od Franje Tafre? Pa mi volimo misliti da je. Dakle, očito su to radile radionice koje su imale već predloške. Tako ali da... Franje Tafre je zaista imao ovakvu frizuru? Pa eto, to je teško zaista tvrditi, ali... Ima boru na iznad očiju, to je valjda od seljačke bune. Može biti, to je od briga. Ili od zločestoće. Ili od zločestoće. Danas Tahijevu čudnu frizuru i boru zločestoće možete vidjeti u Muzeju seljačkih buna u Stubici. No zanima nas kako je dospjela ovdje kad je Tahij bio pokopan u crkvi u Donjoj Stubici. Negdje 40. godina prošlog stoljeća izbacuje ju tadašnji svećenik iz crkve i to stoga što su se neke seljanke molile Tahiju kao nekom svecu i on to više nije mogao podnijeti i izbacio je ploču iz crkve. Dolazile su nerotkinje koje su eto, mogle primiti Tahija za određeno mjesto i to je bio eto, jedan dobar znamen da će biti plodnije. Dakle, on je imao zaista jedno, možemo to reći, različite uloge, ali ono što je isto tako često spominju Stubičanci je da se njegov spomenik često znojio. I da taj krvnik Tahij ne može naći mir ni nakon smrti, nego da evo i tada ono pati zbog svojih zlodjela. Prema intervjuu koji su dali neki od radnika koji su sudjelovali u tim velebnim rekonstrukcijama 70-ih uoči 400. obljetnice seljačke bune, oni su sudjelovali u tim rekonstrukcijama i pritom su boravili u muzeju. I tom prilikom slomili su nos Franji Tahiju. Zašto? Zato što je Franjo Tahij u socijalizmu, pa čak i prije, bio zaista percipiran kao utjelovljenje zla. Historiografija i povijesna znanost ne gledaju na njega tako crno-bijelo. Ali zato je Zagorje puno dokaza da će Tahij ovdje zauvijek ostati negativac, bez obzira na historiografiju ili nesretne nerotkinje. Kad god se spominje Gubec i Stubica, spominje se i Gubčeva lipa. Pa evo nas u Gubčevoj lipi. Dobro, zašto je bitna ta Gubčeva lipa? Kako je to veze ima i zašto je uopće povezana s Gubcem? Pa Gubčeva lipa je, možemo reći, jedini svjedok same seljačke bune. Jer si veliju da ona stara prek 500 let. Ova tu? Tak, jer teve drive v tere mi sad nutre jesme. Budući da je tu poleg cirkva, da su ljudi išli k maše, pa da su se male pospominjali, evo ga. A, ispod lipe. Tak, mi bi mogli krenuti na seljačku bunu, evo ga. I tu aha, misli da su se ispod lipe dogovarali... Pa inače i sama taj nekakav tak tekst postoji da su se ispod Gubčeva lipa dogovarali kako bi krenuli na seljačku bunu. Mati Gubec, evo tu gore nema 1 km na brijegu Hižakove selo, vjerojatno on dogovaral da se bi tu pod lipu našli i da bi tu krenuli. Susjedno selo je Pasanska Gorica, od tamo je bil Pasanec. No, oni su bili dva glavni šefi koji su to sve pokrenuli. Dobro, a kaj se desilo sad sa tom lipom da mi možemo ovako ući unutra i da tu ljudi moji stane manja garsonjera? Ovdje ima jedno, ba ima i ono 2 kvadrata, bi ima, se zbrojilo. Da, ima jedno 2 kvadrata. I šuplja kvadrata. Gore, ne? Šuplja skroz gore do vrha. A kaj je bilo? 1946. godine je bilo veliko nevrijeme. Lipa je bila velika oko 40 metara u visinu. Ješ. Znači lipa. I tad je vrh otkinut i naravno tad je počela lipa propadati. Danas lipa ima opseg 5,5 metara, krošnju ogromnu, zelena, zdrava, milina. Jel uzimate turiste tu? Mislim unutra. Mislite u ovu ljuknju? Da. Kak ne, to ovoga po parovima uzimamo, tu turista ne naplaćujemo niš. Evo, dragi mladenci, ideja za bračno putovanje. I tu se vjerojatno onda dobije Gubčev buntovnički duh nakon toga. Gubčev buntovnički duh, dobije se Gubčev čaj, ako ste betežni, ali se dobije Gubčeva rakija i Gubčevo vine. Sve imate od Gubca? Sve, pa naravno, to je brend. Mate Gubec je stubički brend i mora biti.
Gubec je nakon svoje smrti stoljećima bio gotovo zaboravljen i tek u 19. stoljeću iz prašine ga izvlače književnici August Šenoa i Mirko Bogović. I od njihovog doba pa nadalje, Gubec se javlja kod više političkih opcija kao jedna pogodna osoba da se promiču ideje kako socijalne pravde, tako u nekim razdobljima i tog hrvatskog nacionalnog identiteta. U afirmaciji Ambroza Gubca veliku je ulogu odigrala i Hrvatska seljačka stranka, koja je krajem 20. i početkom 30. počela sa stvaranjem Gubčevog kulta. S druge strane, gotovo istovremeno, Matija Gubec počinje figurirati isto tako u ideologiji ustaškog pokreta. A treća strana koja je istovjetno upotrijebila kada je ustaški pokret i kada je HSS lik Matija Gubca je bila komunistička partija. Tri različite političke opcije svojatali su ime i lik Gubca, ali svaka iz svoje perspektive. Kod HSS-a je naglašavano seljačko porijeklo Matije Gubca, što je bila direktna analogija sa stranačkim prvacima Stjepanom i Antunom Radićem. Međutim, već tijekom Drugog svjetskog rata ustaški pokret naglašava državotvorni element Gubčevog lika, odnosno krv i žrtvu koju je prolio za uspostavljanje nezavisne države Hrvatske. Kod komunističke partije tijekom Drugog svjetskog rata i nakon naglašava se klasni aspekt Gubčeva lika, također i zajedničko porijeklo Josipa Broza Tita i samog Matije Gubca koji oboje dolaze iz Hrvatskog Zagorja. Vrhunac Gubcomanije zbio se 1973. u godini u kojoj se slavila 400. obljetnica Velike seljačke bune. Gubec je tako dobio monumentalnost u kojoj za života sigurno nije ni sanjao. Spomenik je napravio poznati kipar Antun Augustinčić. Zagorac isto? I također Zagorac. Sastoji se od tri dijela. Na lijevom kraju dakle, reljef koji sadrži prizore iz bitke kod Stubice. Na desnoj strani reljef prikazuje motive iz Krležine balade Petrice Kerempuha. A u sredini se nalazi dakle, ova velika brončana statua Matije Gubca koji raširenih ruku na neki način povezuje ova dva reljefa i gleda prema Stubičkoj dolini. Na kolikom liči? Nekakva osnovna intencija je naravno bila da se ravnaju prema Josipu Brozu Titi. Na neki način ta slika nekog hrabrog vođe isijava i kroz Matija Gubca. To su čak i u nekim tako prigodnim tekstovima, pjesmom i tako dalje se uspoređivalo, dakle, Tita i Matija Gubca. Skoro pa bismo rekli da su to, da je nekako Tito utjelovljenje nekakvog Matija Gubca koji je, dakle, na svoju ulogu koji je imao u ratu, dakle, to se sve... Zato je spomenik tak veliki. Da je bio samo Matija Gubec, bio bi ovakav. Ovo je spomenik Mati Gubcu. A gdje je spomenik drugim vođama seljačke bune? Nema. Neki ljudi koji su sudjelovali u seljačkoj buni nisu dobili također zasluženo mjesto. Kao, koje ljudi, imena? Primjerice Ivan Magajić ili Ilija Gregorić koji je bio po mom mišljenju ključan čovjek u seljačkoj buni koji nema niti jednog spomenika. Nema. Ne sjećam se čak da ima i koju ulicu. U Hrvatskoj Matija Gubec ih ima negdje, valjda meni se čini oko 300. Čak i više, jer u Hrvatskoj najčešće ime ulica upravo ulica Matije Gubca, te postoji doslovce u svakom kutku Hrvatske. Sisak, Daruvar, Pakrac, Makarska, Split, Trogir, Petrinja, Slavonski Brod, Zadar, Rijeka, Požega, Šibenik, Osijek, Krapina, Virovitica, Križevci. Ali i Hruševec Kupljenski, Bukovlje Bistransko, Strahoninec, Sračinec i mnogi drugi. Istoimene trgove imaju Zagreb, Poreč, Donja Stubica, Varaždin, ali ni tu nije kraj. Matija Gubec živi ili je donedavno živio u Beogradu, Murskoj Soboti, Subotici, Vranju, Kotoribi, Podgorici, Mostaru, Pančevu. Hajme, ne mogu više nabrajati. Hoćemo li ikad saznat pravu istinu Matiju Gubcu? Pa vjerojatno nećemo. Pobjednici pišu povijest, a zapravo ono što je nama važno je da taj duh Matije Gubca živi ovdje među ljudima.
Od gubca je stvorena jedna mitska slika. Gubac je većim dijelom naša današnja slika, nego stvarna povijesna osoba nam nekako izmiče između svih tih izvora koje kakvih upotreba njegovog lika i dijela u političkim i drugim kampanjama i tako dalje. Tu je zapravo sasvim nebitna priča da li je on zaista postojao, da li je njegovo postojanje historijski potvrđeno, tko je bio kada se rodio, u kojem selu, dakle on zaista je zaživio jednim životom nakon svog realnog života i on je postao nekakvim elementom u izgradnji nacionalnog identiteta uz druge hrvatske velikane. Matija Gubec je hrvatski velikan iz jednostavnog razloga. Jednostavno na neki način on je simbol borbe malog čovjeka za svoja prava u jednom svijetu u kojem u principu ta prava vrlo teško može ostvariti. Ali danas mi se čini, to će vjerojatno mnogi gledatelji složiti, da ima puno više nepravde nego nekad, ali nema baš Matije Gubaca. Kako to da danas ljudi ne dižu bunu? Pa isto taj osjećaj koliko ima nepravde u određenom povijesnom razdoblju je vrlo subjektivan. Uvijek jer nas boli najviše ono što sami trenutno osjećamo, ali vjerujte da vas netko vremeplovom vrati u 16. stoljeće, odmah bi se plakali da se vratite nazad u 21. A mi se samo nadamo da će Gubčev duh živjeti zauvijek i da će uvijek biti ljudi koji će se buniti protiv nepravde jačega. Pripremili Robert Knjaz i prijatelji.